Konkretno, htio bih vidjeti 23. i 24. stranicu. Ovo je sastanak koji je bio 6. travnja 1992. Tu je bio gospodin Šušak, gospodin Praljak, gospodin Munivrana, Šarinić i Kikerec. I drugi ljudi. Lucić. Generale Praljak, vi ste dakle uzeli riječ na tome sastanku, vidite tu na ekranu da se spominje vaše ime i kazali ste da uspjeh ili neuspjeh vojnih akcija povlači odgovornost zapovjednika. To piše na 23. stranici. I vi predlažete da se vodi istraga u vezi s ovim akcijama koje ne uspiju. To piše na 24. stranici. Sjećate li da ste to kazali? Ja. Dobro. Tim riječima vi izgleda kažete da su zapovjednici odgovorni za vojne operacije. Dobrim dijelom da. Dakle, postoje vojne operacije, teško je opet da se konkretno ne kaže. Može se nakon analize ustanoviti da je vojni zapovjednik operaciju vodio dobro, a da je ipak izgubio zbog nadmoći neprijatelja i tako dalje. Ovdje se konkretno radilo o dvije akcije koje je poduzeo general Gorinšek, koji je završio najveće vojne škole u Jugoslavenskoj narodnoj armiji. Ja sam sudjelovao u komisiji koja je to istraživala sa generalom Tusom i Bobetkom i tražio sam njegovu smjenu i on je smijenjen. A drugo bila jedna akcija tamo u blizini mene preko Save, gdje su zapovjednici čak i satnija ostali na jednoj strani i pustili vojsku da ide dalje. To nije dopustivo. Zato sam tražio da se od takovih stvari napravi istraga i da se radi pozitivna selekcija u Hrvatskoj vojsci. Da, ovo su moji stavovi i ja i danas ostajem doslovce pri ovim stavovima. Dobro. Pogledat ćemo sljedeći dokument P00353. I la page 24. stranica, molim. Alors, General Praljak. Generale Praljak, vi ćete pred svim sudionicima ovoga sastanka kazati da ste proveli 7 dana u Bosni i Hercegovini, da je vojna situacija jako kaotična, da je došlo do gubitaka, da se postrojbe međusobno optužuju. Vi tu dakle dajete jedan prilično uznemirujući opis vojne situacije, tadašnje situacije, dakle u srpnju i kolovozu 1992. Sjećate li se toga? Ali kasni slučaj, Antoneti, radi se o Posavini. Ja sam bio u Posavini, možda 2 dana, više od 7, ali ovdje se radi o Posavini. I situacija je bila katastrofalna, zapovjednici nisu imali skoro vrlo lošu informiranost šta je na terenu, upravo zbog toga što su prenosili tu misao, jer su bili dobrim dijelom iz JNA, da se oni nalaze 100 km od bojišta i da po kartama crtaju
gdje je koja brigada. A kad odete na teren, onda vidite da nema ni brigade, ni bojne, i da je i politička i vojna situacija potpuno loša. I to sam ovdje jasno rekao. I zbog toga je Posavina i pala. Izgubljena. Hvala vam na pojašnjenju. 31. stranicu, molim vas, koja zapravo je stranica toga teksta koja do sada nije usvojena u spis. Predsjedavajući, ako može samo jedna dopuna pitanja generalu Praljku da vam odgovorim, da li je glavni stožer HVO zapovjedao Posavinu u to vrijeme ili je neko drugi zapovjedao? To je jako svemu ovome. Ko je zapovjedao tom vojskom u Posavini? Nije zapovjedao u to vrijeme Posavinom. Posavina je imala svoje izdvojeno zapovjedništvo manje u Bosanskom Brodu, a onda sljedeće u Slavonskom Brodu, a onda je za cijeli taj dio obrane Hrvatske i Posavine bilo zapovjedništvo u Đakovu sa generalom Stipetićem na čelu. Znači general Stipetić je bio taj. Koordinirati sve napore HVO-a i pomoći Hrvatske vojske, a onda ispod njega zapovjedništvo koje je bilo u Slavonskom Brodu pa u Bosanskom Brodu i sve skupa su radili vrlo loše. Dobro. Na 31. stranici pri vrhu. Da. Sudac Treksel u vezi s ovim zadnjim, gospodine Praljak, da li bi to značilo da je general Stipetić bio neposredno podređen gospodinu Bobanu? Ne. Pa kome je onda on bio odgovoran? Šesti suci bio je odgovoran onim snagama Bosanske Posavine HVO-a i koordinaciji. Naprosto je Boban na drugom kraju i nema moguće veze. To je 10 sati vožnje i nikakvi telefoni i nikakva komunikacija. To je potpuno odvojeno ratište u kojem se branio dio Bosanske Posavine i dakle Srbi, odnosno Hrvati i muslimani, ali je bila ugrožena Hrvatska i zato je Stipetić trebao koordinirati ukupne napore, dakle i logističke, i pomagati organiziranju HVO-a da se tamo obrani, i dragovoljcima, naravno. I to nije funkcioniralo. I zato je sve skupa se slomilo u 10. mjesecu 1992. godine.